želim vam ispričati jednu zaista nesretnu i zaista strašnu priču. Dogodilo se to prije 2 godine i iskreno da vam kažem, još se nikako ne mogu pomiriti sa tim saznanjem. Saznanjem da je osoba koju sam volio najviše na svijetu uspjela izigrati moje povjerenje i da je meni nanijela veliko zlo. Zlo zbog kojeg dan danas ne mogu mirno spavati. Nisam ni slutio da je netko uopće sposoban učiniti nešto tako izopačeno, ali ljudska zloba očito ne poznaje granice. Udobno se smjestite, zatvorite oči te pokušajte zajedno sa mnom proživjeti ono što mi se desilo. Pokušat ću sa vama biti što otvoreniji. Zapamtite da nikoga zapravo zaista ne poznajete. Puno truda u odnosu je potrebno da zaroniš u nečiju podsvijest. A što ta podsvijest krije, možda je bolje i nikada ne saznati. Rodio sam se u Njemačkoj. Bio sam dijete balkanskih migranata. Neimaština u bivšoj državi natjerala je moje roditelje da odsele u Njemačku. Kako se kaže, trbuhom za kruhom. Pošto su bili zaista vrijedni, u Njemačkoj su napravili dobar život. Dobar život za sebe i za svoju obitelj. Ja sam kroz čitavo svoje djetinjstvo imao sve što sam poželio. No, sve što sam imao, morao sam i zaslužiti. Pošto su moji roditelji potekli iz neimaštine, nisu me željeli razmaziti. Brzo sam naučio vrijednost novca i vrijednost rada. Pomagao sam im svako slobodno vrijeme u restoranu koji je nedugo nakon svog dolaska moj otac otvorio zajedno sa mojom majkom. Bio je to klasičan restoran sa balkanskom kuhinjom, omiljeno mjesto okupljanja naših ljudi. Restoran je dobro radio, a ja sam se našao pred jednim velikim životnim izazovom. Otići na fakultet ili nastaviti obiteljski posao. Bilo mi je jako teško jer sam zaista volio svoje roditelje. Nisam ih htio ostaviti da se sami snalaze sa poslovanjem, tako da sam se ipak odlučio ostati. Ta odluka na početku me koštala puno frustracija, a znate i sami koliko je teško održavati obiteljski posao. Sve što se desi na poslu prelije se u vašu kuću, a sve što se desi u kući dolazi sa vama na posao. No, bilo kako bilo, posao je dobro tekao, a ja sam dane i dane, sate i sate provodio u svom restoranu, uvijek pokušavajući na goste ostaviti najbolji mogući dojam. Bilo je to nakon nepunih 3 godine kako sam vodio obiteljski posao, kada je u naš restoran počela dolaziti jedna prekrasna dama. Isprva bi samo sjedila tamo i dolazila na kavu, no kako je vrijeme prolazilo, probala je gotovo sve što smo tada imali na karti. Bilo mi je malo čudno što baš uvijek dolazi sama, pa sam joj, kada sam god mogao, pravio društvo. Bila je veoma atraktivna, čak i preatraktivna da bi tako sama sjedila po restoranima i trošila svoje vrijeme. Malo pomalo vidio sam da je ona zapravo dolazila samo zbog mene, a to su ubrzo vidjeli i moji roditelji. Bilo je mi je čak i simpatično. Da ne duljim sa pričom kako smo se upoznali, ja sam nakon nekoga vremena smogao hrabrosti te sam je pozvao na večeru. Pravu večeru, ne u svom restoranu. Bilo nam je prekrasno. Dobro smo se zabavili, a na kraju smo se i poljubili. I
tu je negdje sve i krenulo. Počeo sam se sve više i više zaljubljivati u Sandru. Kako sam radio cijeli dan u restoranu, jedva sam čekao kraj smjene da je ponovo vidim. Strast je rasla, pa smo tako vrlo brzo, nakon nepunih 3 mjeseca, odlučili kako bi bilo možda dobro da pokušamo živjeti zajedno. Tu se je naš odnos još dodatno produbio. Ne znam kako da vam objasnim, kao da je marila za mene, ali zbilja, kao da je bila jedina djevojka kojoj je zaista bilo stalo. Konstantno sam osjećao tu iskrenu i jaku ljubav koju se nije libila pokazivati ni predamnom, a ni pred drugima. Dani su u ljubavi prolazili, a Sandra i ja imali smo velike planove za budućnost. Nije prošlo dugo kako sam svoju voljenu Sandru i zaprosio. Toga je dana bilo stvarno prekrasno. Osjećao sam u sebi elan da radim još više i da mi se život konačno počne slagati. Planirali smo vjenčanje koje vam, mogu reći, je u najmanju ruku bilo veličanstveno. Dio slavlja bio je čak i u restoranu gdje smo se i prvi puta susreli. Sandra je bila siroče. Nije imala nikog svog. Na njezino vjenčanje došlo je svega par prijateljica. Da vam budem iskren, do vjenčanja ih nisam ni upoznao, a to sa kime se ona druži nije me iskreno bilo ni briga. Jedino mi je bilo bitno da je ljubav između mene i nje jaka i da smo ona i ja toga svjesni. Nakon što smo se vjenčali, nekako je bilo logično da zamijenimo naš stan kojeg smo iznajmljivali sa kućom gdje ćemo osnovati obitelj. Kako su roditelji bili veoma dobro povezani sa našim ljudima preko restorana, brzo su radovi na kući i započeli. Kuća je nikla u manje od godinu dana. Bila je to prekrasna dvokatnica sa velikim prozorima te 2 sobe koje bi uskoro trebale postati sobe za našu djecu. Tako je i bilo. Sandra je brzo postala trudna sa djevojčicom. To mi je dalo još više snage i motivacije da postanem bolja osoba i da se više trudim na poslu kako bi za nju, Sandru i sebe mogao osigurati čim ljepši život. 9 mjeseci kasnije na svijet je došla Iris. Prekrasna djevojčica tamne kose i svijetlih očiju. Velika i zdrava. A niko na svijetu nije bio sretniji od mene. Nikada se nisam toliko zaljubio u nekoga koliko sam se zaljubio u vlastitu kćer. Bila mi je sve na svijetu. Tako malo, nevino, radoznalo biće čistog, nezaprljanog pogleda na svijet. Kada vidite tako nešto ispred sebe, pomislite kako je plemenito da ste nekome podarili život. Kako sam bio uzbuđen i pod dojmom, stalno sam i radio, te sam vidio kako Sandra i nije baš blistala od sreće. Znao sam da je na njoj veliki teret majčinstva, no mislio sam da će nakon rođenja djeteta biti zaista sretna. Sretna što je to dijete plod naše ljubavi. No, to i nije bilo tako. Dugo se je borila sa svojim demonima, koje ja zbog nedostatka vremena jednostavno i nisam primjećivao. Kada bi dolazio kući nakon napornog rada u restoranu, vidio bih Sandru kako bulji u prazno, kako nije baš prisutna. Žao mi ju je bilo gledati takvu, a ja sam, kada bi stigao kući, posvetio svu svoju pažnju prema Iris. Odnos
između Sandre i mene nekako je zahladio. Da se razumijemo, ja sam ju i dalje silno volio i mislio sam da je prekrasna majka. No, kako je moja ljubav prema kćerki rasla iz dana u dan, toliko sam primjećivao da Sandrina ljubav prema meni slabi. Ne znam da li je to normalno, ali meni se to činilo malčice nezrelo s njezine strane. Dani su prolazili, a tako i godine. Iris je rasla, te je uskoro trebala navršiti 4 godine. Sandra je bila kućanica, te se lijepo brinula o našoj kući kao i o Iris. Tako smo se i dogovorili. Svakodnevno je odlazila po nju u vrtić. Moj je posao bio takav da sam dolazio doma po potrebi, kada bi bila kakva pauza za ručak ili nešto slično, obavezno bi se odvezao od kuće da ih vidim. Silno sam ih volio i htio sam im priskrbiti najbolji mogući život. Život kakav mnogi samo sanjaju. No, ono što se ubrzo desilo, pretvorilo je moje lijepe snove u moje najgore noćne more. U život kakav ne bih želio nikome, ali zaista nikome. Te sam noći radio za vrijeme večere u restoranu. Restoran je za srijedu na večer bio iznenađujuće pun. Narudžbe su dolazile jedna za drugom. Puno se jelo, pilo i trošilo. Kada imate tako pun restoran, morate se skoncentrirati na više stvari odjednom. Ovi bi račun, ovi bi novu rundu, ovi bi desert, a drugi su pa na vratima i čekaju da ih otpremite do stola kojeg nisu ni rezervirali. U kratkim crtama, kaotično. Nosim ja tako pića gore dolje, kada se u jednom trenutku, ma gotovo u prozor našeg restorana, zaleti crni terenac. Kočenje gotovo da prepadne sve goste što su sjedili u restoranu, a iz auta iskoči moj vjenčani kum Tomo. Pojuri prema vratima restorana, te onako s vrata poviče: "Damire, moraš brzo sa mnom, kuća ti gori!" U čas sam mislio da je poludio ovako dolazit, a onda brzo skinem sa sebe pregaču, bacim tacnu, te pojurim s njim u njegov auto. Srce mi pade u pete, a mozak mi hoće pregorjeti. "Tomo, reci mi da lažeš." "Šuti, moramo brzo tamo, vatrogasci su na terenu, hitna je sa tvojom ženom." U taj čas dobivam poziv iz policije. "Gospodine Damir Sander, jeste li vi na liniji?" "Da, ja sam." "Službe su na vašoj adresi. Nažalost, moramo vam priopćiti da hitno stignete tamo, vaša kuća je u plamenu." "Stižem, evo moj kum me već vozi." Poklopio sam slušalicu kada sam shvatio da se moram suočiti sa velikim nedaćama. Izgorjela kuća. "Tomo, kako je Iris? Je li ona sa Sandrom?" Kako sam postavio to pitanje, Tomo skrene u ulicu, a tu vidim sva ta svjetla policije, hitne, vatrogasaca i ljudi, susjeda koji su došli vidjeti šta se dešava. Istrčao sam iz automobila, vidio onu prekrasnu dvokatnicu u plamenu i krajem oka Sandru kako sjedi u vozilu hitne službe i kako je pregledavaju. Pojurio sam prema tamo, ali kada nigdje ne vidim Iris. Gledam lijevo, gledam desno oko sebe, svi ti ljudi, žurbe, sirene. Sandra, jesi dobro? Sandra, gdje je Iris?" "Sandra." Ona me pogleda sva čađava, kad joj odjednom suza krene preko lica i očisti obraz. U tom sam trenutku pao na koljena, a medicinske sestre su došle i dali mi bocu kisika. Odjednom mi se cijeli život urušio u svega par sekundi.
Iris. Kada sam skupio snage, potrčao sam prema ulazu, a dvojica policajaca me zgrabiše za pazuhe i posjedoše na pod. Pustite me unutra. Pustite me taman da izgorim. Moj život više nema smisla. Jecao sam na hladnom betonu, gledajući kako nestaje sve ono što sam stvarao. Kako je nestala i moja princeza, moja Iris, koju sam beskrajno volio. Moji vapaji odzvanjali su u ušima svih prisutnih te noći, a mnogi ih, vjerujem, ni danas ne mogu baš tako lako zaboraviti. Od smrti moje Iris prošlo je 3 mjeseca. Ne prođe ni dan kada ne odem na grob svog malog anđela. Tamo obično sjedim po par sati, pričajući sa njom i zamišljajući da je sa mnom i da mi se veseli. Baš onako kako mi se i svaki put veselila kada bi došao kući iz restorana. Nisam više vidio smisla u ničemu. Kao da je i meni netko od tog dana ugasio život. No, još sam uvijek imao Sandru. Ona je to isto tako teško podnosila. Od tog smo se događaja još više udaljili. Iako je ona konstantno od mene tražila pažnju. Nisam joj to mogao dati. Ljudi, meni se nije više živjelo, a kamoli da budem sa nekim prisan na taj način. Sandra je tugovala vjerojatno na neki svoj način. Meni je čak izgledalo da je bila doista sabrana. Bilo je svakako sabranija od mene. Ja sam bio u rasulu. Posjećivao sam i psihologa, a on me je samo proslijedio psihijatru, od kojeg sam dobio neke lijekove koji bi mi trebali pomoći da se izborim sa depresijom. Sandra je sve više i više od mene tražila pažnju. Meni se stanje nakon što sam počeo uzimati terapiju popravilo, ali sam znao da je to uvelike zbog tableta koje sam pio, od kojih se i nisam osjećao dobro. One su samo maskirale moju pravu tugu, moju prazninu koju sam onda pa sve do danas nosio u srcu. Sandra i ja ponovno smo živjeli u renti, u stanu. Pošto se renta nekako trebala plaćati, ja sam se ubrzo vratio u naš restoran. Roditelji su mi govorili da ne moram raditi ako se ne osjećam dobro, ali ja sam inzistirao na tome. Htio sam ponovno nekako posložiti svoj život koji je tada bio rastepen u 1000 komada. Jednog sam se dana iz restorana vraćao u naš stan kada sam dobio poziv sa nepoznatog broja. Pomislivši da me zove netko od majstora koji su počeli obnavljati kuću, javio sam se, a na svoje sam zaprepaštenje začuo glas policijskog inspektora. Tražio me je da dođem u stanicu. Želio sam od njega saznati o čemu se tu točno radi, ali mi je samo rekao da bi želio sa mnom popričati u 4 oka. Stigao sam u policijsku stanicu kada me inspektor otpratio do svog ureda te započeo razgovor. Ovo je zaista neformalno i nadam se da ste u stanju odgovoriti na par mojih pitanja. Žao mi je što se moramo sastajati ovdje kod mene, ali ovo je sve još za sada, kao što sam rekao, neslužbeno. Želio bih sa vama popričati o onoj noći tragedije. Neke stvari koje ću vam danas reći
Možda vam se i neće sviđati, no tu smo i volio bih da ih razjasnimo. Je li to u redu? U redu, da. I mene zanima o čemu se radi. Stvarno sam još uvijek zbunjen. Zašto ste me ovdje pozvali? Vaša supruga, Sandra. Da li bi rekli da je bila dobra majka? Dobra majka? Pa kakvo je to pitanje? Bila je najbolja majka na svijetu. Sve bi učinila za našu Iris. Stvarno ne razumijem zašto me to pitate. U redu, ja vam vjerujem. Evo onda jedno pitanje za vas. Koliko ste radili na dan? Radio sam pa otprilike po 12 sati dnevno. Nekada i više. Imate svoj restoran, je li tako? Tako je. Da li je moguće, pošto ste toliko puno radili, da vam je jedan dio stvari možda promaknuo? Čisto jer ste bili dosta odsutni. Ja sam svo vrijeme, kada nisam radio, a nekada čak i kada sam radio, posjećivao svoju ćerku. Beskrajno sam ju volio i stvarno ne razumijem gdje vodi ovaj razgovor. A recite mi, kakav je bio vaš odnos sa Sandrom? Ako ste mnogo radili i svo svoje vrijeme posvećivali Iris, koliko ste vremena posvećivali svojoj ženi? Ne morate odgovarati na ovo pitanje ako smatrate da idem previše u vašu intimu. Samo želim doći do nekih saznanja. Pa sada, kada tako kažete, i nismo imali neki odnos od vremena kada se Iris rodila. Sandra mi se činila nekako odsutna kada je bila sa mnom, no to ništa ne znači. Ja vam govorim da je ona bila zaista divna majka. Jeste li ikada bili agresivni prema Iris? Ovo njegovo pitanje doista me šokiralo. Agresivan? Pa kako me to možete pitati? Pa ona je bila dijete od 4 godine. Kako bih ja mogao biti agresivan prema tom nevinom djetetu? Vidite, stigle su neke detaljne analize iz laboratorija naših patologa. Na zapešćima ruka vaše kćeri pronašli su mikrofrakture. Osim ako se vaša Iris nije bavila profesionalnim sportom sa reketom, te frakture su jedino mogle nastati povlačenjem za ruku. Agresivnim povlačenjem. Sjedio sam u stolici u njegovom uredu i nisam mogao vjerovati u to šta čujem. Mislite da bi moja žena, ne znam, zato vas i pitam ovo sve, nego ima još jedna zabrinjavajuća stvar koju su pronašli naši forenzičari odmah poslije kako je vatrogasni tim zauzdao požar. Recite. Ispred vrata Irisine sobe pala je lampa. Upravo zbog te lampe vaša Iris nije mogla otvoriti vrata sobe i spasiti se. Vašu ženu smo našli u veoma lošem stanju, nesvjesnu svega što se desilo. No, forenzičarski tim je rekao kako nisu našli nikakve otiske na vratima ili na lampi koja je priječila put da se Iris spasi. Što točno želite reći? Ono što želim reći je da možda, ali samo možda, vaša žena nije ni pokušavala spasiti vaše dijete, nego samu sebe. I da vam budem nepristran, vatra je jako buktala. Bilo je to pitanje života i smrti. Ali ne bi li vi pokušali sve, ali baš sve, da spasite vlastitu kći? To njegovo pitanje odzvanjalo je danima u mojoj glavi. Da li je moguće
da je Sandra zaista mislila samo na sebe te noći? Da li je moguće da nije učinila sve kako bi spasila našeg malog anđela? Nikako nisam mogao prihvatiti te stvari. Jako me je boljelo to što sam čuo od inspektora, ali je u meni probudilo veliku sumnju. Sumnju koja je u meni rasla iz dana u dan. Da li je moguće da neke stvari nisam primjećivao? Mozak mi je radio 100 na sat i bio sam previše okupiran svojim poslom da dobro primijetim neke stvari. Mikrofrakture. Pa kakva to majka može raditi svojem djetetu? Je li to razlog što mi se Iris toliko veselila svaki puta kada bi se vratio kući? Ponovno sam otišao do groblja da nađem neke odgovore, no realnost je ta da sam zaista samo pričao sam sa sobom. Tuga i strah istovremeno su me prolazili kako sam gledao u sliku svoje Iris i plakao. Plakao nad njezinom tužnom sudbinom. Samo sam htio odgovore. Odgovore koje nisam mogao dobiti od svoje Sandre. Što se desilo te noći? Što se događalo sa njima kada sam ja radio sve te puste sate? Nikako se nisam mogao pomiriti sa takvim ishodom priče, sve do jednog dana koji je promijenio moj život nagore. Dana kada sam prestao vjerovati da na ovom svijetu ima ičeg dobrog. Ili barem ičeg dobrog za mene. Radio sam jutarnju smjenu u našem restoranu. Popisivao sam narudžbenicu našim dobavljačima kada me u tom poslu prekine naša konobarica Tanja, govoreći mi da me traži neki čovjek onako malo zapuštenog izgleda. Da traži baš mene. Pitao sam Tanju o čemu je zapravo riječ, no rekla je kako joj čovjek nije želio reći. To me u trenutku zaintrigiralo, te sam se digao sa radnog stola te krenuo u restoran. On je sjedio leđima okrenut smjeru iz kojeg sam ja dolazio. Tanja mi je preko šanka pokazivala rukom na njega. Dobar dan. Dobar dan. Pogledao me znatiželjnim pogledom čovjek kojeg prije nikada nisam vidio. Moja konobarica Tanja rekla me da me nešto trebate. Vidite, ako ste tu da mi nudite noževe ili bilo šta drugo, molim vas, popite kavu i odite. Nemam trenutno za to vremena. Ne, nisam tu iz tog razloga. Odjednom je ispred mene na stol stavio članak izrezan iz regionalnih novina. Slika moje kuće u plamenu te vijest o smrti moje Iris stavio je na stol, napraveći vrlo zabrinuti izraz lica. Što mi to pokazujete? Tu sam, da vas upozorim, a vi kako hoćete. Da me upozorite na šta? Recite mi, tko je ova žena na dnu slike? Ova što sjedi spred kola hitne pomoći. To je moja žena, Sandra. Ona je bila u kući toga dana kada je kuća izgorjela. Jedva je izvukla živu glavu. Sandra kažete? Da, Sandra. Pa vidite, to vam je moja bivša žena. I ne zove se Sandra, zove se Iris. Iris Weber. U tom me trenutku oplio znoj. Progutao sam veliku knedlu što mi se našla u grlu. Zar je stvarno moguće da sam živio sa nekim koga nisam ni poznavao? Ako vam je život mio, sada ćete slušati ono što ću vam ispričati. Samo priča nema nikakav sretan završetak. Recite.
Bio sam mlad. Imao sam 20 i koju. Upoznali smo se na jednom glazbenom festivalu. Rekla je da se zove Iris. Brzo nakon festivala počeli smo izlaziti. Konačno da sam upoznao nekoga sa kime mogu pričati o baš bilo čemu. Iz tjedna u tjedan naša je ljubav rasla. Silno smo se zaljubili, a ja, kako sam bio zaljubljen i zaslijepljen, nisam primjećivao neke zaista čudne stvari u vezi nje. Tamire, ona je posesivna. Ona traži sve, ali sve, da zadobije tvoju pažnju. Da joj pokloniš ma svo vrijeme u danu, inače ne valjaš. Pogledaj samo moj mobitel, koliko je njezinih poruka i koliko njezinih poziva. Bio je u pravu. Sandra me često zvala, ali kako i ne bi kada smo se toliko silno voljeli. Trebala je pažnje sada više nego ikada, pogotovo kada je naš brak i naša obitelj prolazila tako tešku tragediju. Da ne duljim sa svojom pričom, ono što tada nisam mogao vidjeti, vidio sam tek kasnije. I to što sam saznao sam na najgori mogući način. Jedno sam joj se vrijeme htio i osvetiti i razmišljao sam da ju nađem i da je napakostim, ali pošto sam bio slomljen, tražio sam utjehu i našao je u Bogu. Bog mi je pomogao da nađem mir sa sobom i da pređem preko zla kojeg mi je napravila. Kakvoga zla? Upitao sam ga nestrpljivo, zabrinuto kimajući glavom lijevo pa desno u nevjerici. Pa vidiš, Iris i ja krenuli smo u zajednički život svega par mjeseci kako smo počeli ljubovati. Ona se preselila u moju kuću u kojoj sam imao zasebnu etažu. Kod nas je sve štimalo. Pošto je ona radila kod kuće, došla je na ideju da uzmemo psa. Ja i nisam bio previše oduševljen tom idejom jer sam puno radio i nisam zaista imao vremena da se njime bavim. No, pošto sam ju toliko silno volio, želio sam joj udovoljiti. Pas je došao i bio je presladak. Ja, koji i nisam neki ljubitelj pasa, odmah sam ga zavolio. Počeo sam se s njime baviti, a kako je pas bio doista živahan i tražio puno pažnje, često sam s njime provodio svoje slobodno vrijeme. To se jako odrazilo na naš odnos i Iris mi je to počela zamjerati. Ne direktno, ali sam u njezinom pogledu vidio da nije oduševljena činjenicom da je pas u fokusu stvari. Jednog sam dana bio na poslu kada me je nazvala i rekla da je Bigi pobjegao s kuće i da ga ne može pronaći. Zamolio sam šefa da me pusti s posla, te sam pojurio prema kući. Tražili smo tog jadnog psa danima i danima, što je najuznemirujuće od svega, ona ga je tražila sa mnom. I zašto ti to sve govorim? Nakon što je taj pas odlutao, ja sam bio veoma tužan. Nisam se nikako mogao sa time pomiriti. Toliko sam ga zavolio i baš je bilo čudno da nitko, ali nitko tog psa nije vidio nigdje, pa čak ni mrtvog. No, ja sam tugovao, a Iris, ona kao da to nije bio njezin pas, kao da je procvala nakon tog događaja. Želio sam je razumjeti, no vrlo brzo nakon toga sa njom sam i prekinuo.
Taj prekid trajao je godinama. Vidi, pogledaj kakve mi je bolesne poruke slala na mobitel. Čak sam je i prijavio policiji, no policija to nije etiketirala kao kazneno djelo i nisu mogli ništa. Ono što sam ti htio reći je spasi se ako još možeš. Zanima li te što je na kraju bilo sa Bigijem? Da, reci. Prodavao sam kuću u kojoj smo živjeli. Kuća je išla na prodaju sa velikim vrtom na južnoj strani. Kuću sam brzo prodao, ali nedugo nakon prodaje nazvao me kupac. On je htio proširiti kuću, pa je tako na tom vrtu započeo kopati temelje. Nazvao me da mi se ispriča. Ispriča? Zbog čega? Kratko sam ga pitao. Rekao je da mi se ispričava jer da nije znao da sam zakopao svog psa iza u dvorištu. Da sam mu samo to rekao da bi tražio moje dopuštenje da tamo kopa. Nevjerojatno. Da, nevjerojatno. Kakva izopačena osoba moraš biti da mi lažeš, da tražiš sa mnom psa kojeg sam toliko volio i da ga zakopaš u naše dvorište samo zato jer ti nisam pružao dovoljno pažnje. Kažem ti, Iris, odnosno Sandra, nije zdrava osoba. Ako imaš ikakvu osnovu, prijavi je. Sve ono što mi je policijski inspektor govorio sada je konačno imalo smisla. No, nisam mogao prihvatiti da je netko koga sam toliko volio bio spreman ubiti. Ne mogu to ni izgovoriti. Ubiti vlastitu kćer samo da dobije pažnju muškarca. To mi nikako nije ulazilo u glavu. Uglavnom, sretno i čuvaj se. Ne znaš ni sam na šta je ta žena sve spremna. Hvala ti, valjda. Kratko sam odgovorio, te zamišljeno gledao kroz prozor restorana kako je odlazio. Tanja, jel možeš biti sama ovdje? Trebam nešto obaviti. Tanja mi je kimnula, a ja sam izjurio iz restorana ulazeći u svoj auto da odem kući i da se konačno suočim sa Sandrom. Cijelim putem u autu sam smišljao što ću joj reći i na koji ću joj način priopćiti to što sam čuo na policiji. Želio sam joj spomenuti njezinog bivšeg muža i psa kojega je, kako on tvrdi, ubila i pokopala u njihovo dvorište. Uparkirao sam automobil te pojurio do našeg stana. Otvorio sam vrata, no Sandre nije bilo. Pokušao sam ju dobiti na mobitel, no nije mi se javljala. Kada sam zakoračio u kuhinju, na stolu sam vidio bijelu kovertu sa svojim imenom. U koverti je bila poruka. Damire, žao mi je zbog načina na koji ovo radim. Nisam u tebi našla ono što sam tražila. Sve ovo sa Iris jako me je pogodilo, a teško mi je bilo gledati tebe i kako te to izjeda. Znam da nisam bila najbolja žena i znam da si toliko drag da mi to nikada ne bi rekao. Isto tako, znam da ćeš se snaći bez mene, a rane, one će već nekako i zacijeliti. Nemoj me zvati i nemoj me više tražiti. Samo ćeš sebi otežati. Ovo je moje s Bogom. Nisam mogao vjerovati u to šta čitam. Pa zar je samo tako mogla otići? Dani su prolazili,
a nje više nije bilo. Moja žalost polako se povlačila, no svejedno ne prođe ni dan kako se ne sjetim moje voljene Iris i sumnje na to da je Sandra bila baš ta koja je načinila to strašno zlo. Dugo mi je trebalo da ponovno stanem na noge i da prihvatim da nemam više nikoga. Ni kuće, ni žene, a ni moje voljene kćeri. I dalje sam često na groblju i dalje pričam sam sa sobom, a nekada, samo nekada, osjećam da me netko gleda. Tada podignem glavu i okrenem se oko sebe, ali ne vidim nikoga. Taj jezivi osjećaj prati me i danas. Još uvijek radim u restoranu i još uvijek je to zapravo jedino što me drži na životu. Sve ovo što mi se desilo jako me je promijenilo. Ona je sada negdje drugdje, sa nekim drugim. I taj netko ni sam ne zna kakva ga sudbina sa njom može snaći.